Neka im je vijeće mjesto na spomen obilježju poginulih gromova, kako bi na svečan i dostojanstven način obilježili 30. obljetnicu osnutka 3. pješačke bojne Banska legija 2. gardijske brigade Gromovi. Došli smo iz svih krajeva Lijepe naše, kako bi odali počast hrvatskim vitezovima, svima koji su u temelje domovine ugradili najvažnije što su imali, koji su u temelje domovine ugradili svoje živote. Ovdje, pod Novog križa, na spomen obilježju poginulim gromovima iz 3. pješačke bojne i poginulim gromovima s područja Karlovačke, Primorsko-goranske i Ličko-senjske županije odati ćemo počast polaganjem vijenaca, paljenjem svijeća i molitvom. Sada vas... Sve darovati. Ko će optužiti zabranike Božje? Bog opravdava. Ko će osuditi? Krist umrije, što više i uskrsnu, on je s desna Bogu. On se baš zauzima za nas. Ko će nas rastaviti od ljubavi Kristove? Nevolja. Ne sam doista ni smrt, ni život, ni anđeli, ni vlasti, ni sadašnjost, ni budućnost, ni sile, ni dubina, ni visina, nikoji drugi stvor. Pa ja sam u 40. Baš mi žao. Onda neće ona stići. Onda će drugi tjedan doći. Ajde da je javim. Hvala.
Izgledamo Daj, crni, daj tu novi,